Poštovano slušateljstvo, zahvaljujući radio valovima, danas ćete moći pratiti razgovor s našom skromnom gošćom, sestrom slavnog izumitelja Nikole Tesle. Dopustite da vam predstavim gospođu Nikolinu Tesla. Gospođo Tesla, hvala vam što ste došli. Nije to lako u vašim godinama. Nije teško, ima vlak iz Gospića. Recite, kako je biti sestra slavnoga Nikole Tesle, velikana znanosti, slavnoga fizičara i inovatora koji je svojim djelima zadužio cijeli svijet? A šta da vam kažem, puno je radio, neureno živio, loše se hranio. Kao sestra jako sam se brinula za njega. Nisam se ni udala da bih mogla biti njemu pri ruci. Nije baš čvrsto stajao na zemlji. Više je bio pjesnik, volio je ptice. Uvijek je više davao nego primao. Nije mario za materijalno. Zato mnoge svoje izume nije ni zaštitio, ni patentirao. Nije mu to bilo važno. Kakav je bio kao dječak? Kao što znate, mi smo rođeni u Lici, u jednom malom selu Smiljanu. Nikola je u gimnaziju išao u Gospić. Bio je vrlo nadaren, sve ga je zanimalo. Ja nemam škole. Žene su za kuću i djecu. Tako su nas učili. Naši su htjeli da Nikola bude svećenik, ali on je otišao na studij u Graz, a poslije i u Prag. I bolje da je otišao. Ovdje ga je društvo odlačilo na kartanje. A znate, novac je lako izgubiti, a teško zaraditi. Vi ste pošli s njim? Tada još ne. Ostala sam kod svojih na selu, pomagala oko zemlje, blaga. Nisam imala puno udvarača, nisam bila neka ljepotica. Nikola se tada zaposlio u Lici. Nismo znali ni što je struja, ni što je telefon. Onda je otišao u Pariz, a odatle u Ameriku. Tada sam pošla s njim. Kako to? Znao sam da neće voditi računa o sebi. Žene ga nisu zanimale. One su mu bile nepotrebno rasipanje vremena i energije. Nije znao ni kuhati. Trebao mu je netko da ga podsjeti da je ponoć i da je vrijeme da ostavi znanost i ode u krevet. A ja sam željela otići iz Like, naučiti čitati i pisati, vidjeti svijet. Moj se dragi oženio za jednu iz Otočca. Nisam imala zašto ostati. Tako smo zajedno 1884. došli u New York. Nakon 2 mjeseca putovanja preko oceana. Nikola je tada imao 28 godina, a ja 26. I tu počinje njegov uspon. Ili pad, ovisi kako to gledate. Za sve je kriv onaj ambiciozni Edison koji ga je zakidao gdje je stigao i kitio se tuđim perjem. Mnoge Nikoline izume prepisao je sebi. Pričajte nam malo o tome. Nikola je puno radio, bio je genijalac, imao je čudesne vizije, kao da mu je bio iz budućnosti. Ja vam se u to nisam baš razumjela, ali sam vidjela da je osmislio čudesne stvari. Zamijenio je svijeće, petrolejke i plinske žarulje i plinske lampe žaruljama. New York je na svaka 3 km morao imati male elektrane, istosmjerne struje, dok moj Nikola nije izmislio izmjenično. Da ništa drugo nije napravio nego to, zaslužio je Nobelovu nagradu. Ovako se njegovim perijem okitio onaj lažljivac Edison. Nek mu je na dušu. Imao je svoju firmu Tesla Electric Company. Je, ali nije uredno vodio papire, nije patentirao svoje izume, nije zaštitio svoje inovacije. Zato su mnogi hijene prisvajale sebi njegove zasluge. Edison iznad svih. Koje su još Nikoline zasluge? Ima ih puno. Bavio je se elektromotorima, magnetskim poljima. Edison to nije mogao podnijeti. Njegovu je istosmjernu struju pobjedila Nikolina izmjenična. Kad je New York osvjetljen električnom rasvjetom, bila je to senzacija koja je odjeknula svijetom. Ali je Nikola zaslužan što je danas svi možemo imati. Dan usred noći. Hidroelektrana na slapovima Nijagare počela opskrbljivati mnoge gradove. Tako je, zahvaljujući mome bratu koji je smislio način kako. A onda je visokofrekvencijsku izmjeničnu struju primijenio za bežični prijenos signala i energije. Njegov transformator imao je vrlo visok napon i snažno električno polje. Danas djeca upravljaju brodićima bežični način, o čemu mi nismo ni sanjali, ali Nikola jest. Svašta ga je zanimalo. Da, strojevi, turbine, transformatori, elektromotori, bežični prijenos struje na daljinu. Sigurna sam da će on ono što je izmislio uskoro biti stvarnost.
On je bio ispred svoga vremena. Zato su ga mnogi ismijavali. Njega nije zanimao novac, a njih je zanimao kako svaki oblik energije naplatiti, a ne da struja bude bežična i besplatna. A obiteljski život, možda koja dama? Daleko je on bio od toga. Volio je lijepe žene, znao se i dotirati, bio je visok čak 2 metra, ali nijedna mu košulja ne bi bila ni čista, ni ispeglana, da nije bilo mene. Niste s njima ostali do kraja? Nisam, više se s njim nije moglo izdržati. Počeo je imati čudne strahove, po cijele dane samo je hranio golubove. Postao je ekscentričan, volio je samoću, tvrdio je da komunicira s izvanzemaljcima. Više nije pripadao ovome svijetu. Ja sam se vratila kući u rodnu Liku, a Nikola je ostao. Umre je u hotelu New Yorker u sobi 3327. Mislite li da će svijet jednoga dana više cijeniti vašega brata? Ne znam, svijet prvo treba ponovo izgraditi. Ovaj ludi rat koji ga je uništio ne mari za čovjeka. Njemu su svi isti. On ne poznaje ni male ni velike ljude, ni mala ni velika djela. Eto, Hitler je mrtav, ali nisam sigurna da će svijet biti bolji. Ljudi su ljudi, zato sam se i vratila u Smijan. Tu želim okopavati svoj vrt, kako je poručio francuski pisac Voltaire, kojega je Nikola rado čitao. Hvala vam na razgovoru. Za Radio Zagreb pozdravljamo sve slušatelje i želimo vam ugodan ostatak ovog siječanjskog dana 1947. godine.